planogramu i ovako odvijaju se prema planu. Ukupno smo pozvali 30 alkara koji su potencijalni slavodobitnici. Oni će se natjecati sad i dokazivati vještinom jahanja da zaslužuju dobiti priliku da budu kopljanici, a onda na sami dan alke vidjet ćemo ko će imati čvrstu desnicu i oko sokolovo. Posebno bih zahvalio županiji zato što vidite koliko pripreme traju od sredine srpnja pa do same alke. To je dosta ovako zahtjevan pogon alkarske ergele, što i uz njihovu pomoć Viteško društvo uspije osigurati svim alkarima konje za natjecanje. I ne samo da se osiguraju konji, nego i kvaliteta konja gleda se da bude na visokom nivou i ta kvaliteta raste iz godine u godinu. Tako smo ušli u suradnju sa, i proizvodimo alkarski tip konja, i ušli smo u suradnju i sa Sardinijom, gdje pokušavamo dobiti najkvalitetnije konja, koji onda kasnije može biti, kako je rekao predsjednik, i nekakav motor razvoja cetinskog kraja, gdje je konjogojstvo poznata tradicija i bilo bi zaista izvrsno da to i kroz turizam još bolje zaživi. U svakom slučaju, alkari će biti spremni. Najzanimljiviji dio samih priprema su zadnja tri tjedna, gađanje na samom alkarskom trkalištu, kad su već palke, odnosno tribine, kad su na mjestu. I evo, ja pozivam sve žitatelje županije i turiste i sve ko se zatekne tu da posjeti Sinj, da pogledaju ne samo alku, nego i pripreme, i baru i čoju, jer zaista je zanimljivo gledat, biti dio toga. Sinjani su poznati po svom gostoprimstvu, tako da od 15.7. pa do 4.8. ako se zatekne blizu Sinja, nek slobodno posjeti grad, ugodno će ostati iznenađen gostoprimstvom i time što će vidjeti. Evo, još jedan put zahvala županiji, zahvala Ministarstvu i kulture i Ministarstvu poljoprivrede što podržava projekt konjogojstva u Sinju i same alke, i naravno zahvala Vladi Republike Hrvatske na podršci svih ovih godina.